Jer mi kada govorimo o raku pluća, on je praktično uvijek u onim ljestvicama i u svim znanstvenim istraživanjima i pokazateljima praktično na vrhu razvitka i kasnije učestalosti smrti praktično u svijetu. Glavni uzrok je naravno pušenje, ali međutim problem je što mi kao društvo generalno ignoriramo simptome. I morate mi biti svjesni da veliki broj bolesti i oboljenja, kao što je recimo i rak pluća, u onim početnim fazama neće pokazivati značajne simptome. I onda kad se vama ti simptomi počinju značajnije pokazivati, vi ste nažalost u onim krajnjim fazama bolesti što se kasnije praktično nemoguće za liječenje. I zato molim vas, nijedan od ovih video zapisa nije namjeren da vas plaši, upravo potpuno suprotno. Moja volja vam je da svima vama pomognem i da ako je ikako moguće velikom broju osoba i spasimo život, jer ako će iz te perspektive rano prepoznati bolesti, kao što je recimo današnji rak pluća, imat ćemo najbolju perspektivu da se mi na kraju krajeva puno jednostavnije rješavamo. Koji su simptomi koji će ukazivati da možda imate rak pluća, a da toga mi uopće niste svjesni? Na prvom mjestu što ću vam reći, biti će vam kontinuirani kašalj, jer mi moramo znati specijalno pušenje značajno negativno djeluje na imunološki sustav i na nastanak raka. I kada govorimo o raku pluća, tu će se nekako najčešće posljedica ovoga svega itekako događati. Posljedica pada imunološkog sustava, loše funkcije samih pluća, ono što ćete vi osjetiti biti će ono jutarnje ili tijekom dana kontinuirani kašalj. I mi kada govorimo o kašlju koji često ne prolazi ili se pogoršava. Dalje što možemo očekivati na drugi simptom bit će kašljanje krvi ili ispljuvka bolje hrđe. Kašalj, često ćete imati podražaj da morate ispljuniti i taj ispljuvak će biti onako hrđave boje ili crvene boje. Može itekako ukazivati da imate rak pluća. Dalje što morate znati, osobe koje imaju rak pluća imat ćete u onim imalo ozbiljnijim fazama gubitak na tjelesnoj težini. Posljedica pada imuniteta i ostalih procesa u organizmu, gubitak značajan težine, a da vi toga niste namjerno ništa naravno ciljano radili, može ukazivati na sami rak pluća. Dalje što možemo reći, bol u prsima koja se često pogoršava dubokim disanjem, kašljanjem ili čak i smijehom. To moramo jako biti svjesni. Bol, naravno u samom dijelu gdje je prsni koš i gdje su plućna krila, posljedica kašljanja, čak se govori i smijanja i sličnih situacija, imate bolove u prsima, može ukazivati na rak pluća. Dalje, vjerojatno ćete imati posljedica svega toga gubitak apetita. Kako bolest napreduje, osoba ima gubljenje apetita i rekli smo kasnije posljedica puno toga bude i gubitak na tjelesnoj težini. Promuklost. Morat ćete primijetiti da duži vremenski period ste jednostavno promukli, ne možete adekvatno pričati. Promuklost, suhoća same sluznice, teško disanje, posljedica raka pluća itekako može biti prisutna. I ono što još moramo znati, kratkoća daha, kronični umor i slabost i ono što je jako karakteristično za rak pluća, to će ako odete kod vaših liječnika, što će biti itekako preporuka, prilikom udisaja, izdisaja, čuti ćete onaj zvuk kao zviždanje. Upravo taj zvuk zviždanja prilikom dubokog udisaja i izdisaja može ukazivati na rak pluća. I još što morate voditi računa o tome, u rak pluća kada on nastupa u puno ozbiljnijim situacijama, vi ćete kontinuirano imati određene vrste upala, gornjih dišnih puteva ili čak sami pluća koji nisu u tom trenutku direktno povezane sa rakom pluća. To će vam biti kronični bronhitis, određene vrste upale pluća koje dolaze, ne prolaze ili se kontinuirano vraćaju. I upravo iz te perspektive moramo itekako voditi računa. Ovo sve što sam nabrojao, to su oni početni rani faze, a neke su i u naprednim fazama bolesti i oboljenja. I vi čim od ovoga nešto primijetite, da se duži vremenski period vama ponavlja, a specijalno rekli smo, ili ako ste osoba koja kontinuirano udiše dim kao pasivni pušač, itekako imate šansu da možete razviti rak pluća. Ajde, molim vas, ovi simptomi su jako ozbiljni.
i koliko imate ovu predispoziciju, molim vas čim prije potražite stručnu medicinsku pomoć i potražiti pravilnu dijagnozu. Neki možda od ovih simptoma su i uobičajeni za neke druge bolesti i oboljenja, što vama zapravo uopće nije ni toliko bitno. Bitno je da vi utvrdite bolesti u ranim fazama. Jer sam rekao, puno puta i ovaj rak pluća, kad dobijete ove simptome i malo kasnije ili ignorirate, situacija je kritična i praktično bude fatalna za veliki broj vas. Ajde, molim vas, ovo su vam rani simptomi. Ukoliko niste u stanju doći u moju ordinaciju na liječenje, imate veliku mogućnost dogovaranja mojih privatnih telefonskih konzultacija. Konzultacije radim desetljećima sa pacijentima iz cijeloga svijeta. Konzultacije putem telefona se rade na hrvatskom ili engleskom jeziku. Za više informacija nazovite brojeve telefona koje vidite na ekranu za pacijente iz Hrvatske. Isto tako nazovite brojeve telefona za pacijente iz cijeloga svijeta. Još više informacija o mojim privatnim telefonskim konzultacijama možete saznati na mojoj internetskoj stranici www.mariolab.eu. Isto tako ove informacije možete pogledati ispod svakog mog videozapisa, imate poseban link koji možete pogledati. I naravno, ukoliko želite svakodnevno primati moje savjete o najboljim prirodnim načinima liječenja, dolje ispod videozapisa pretplatite se na moj kanal.